Dakle, jučer je predsjednik Milanović apelirao na ono o čemu sam ja jedini govorio prije tjedan dana. Ulazimo u sustav eura, odnosno u eurozonu, u vrlo neizvjesnim vremenima, u vremenima rata, inflacije koja je prouzročena ratnim događanjima, ali ne samo njima. I nadao sam se da ćemo na odboru za europske poslove, koje će se održati danas u 2 sata, dobiti neke odgovore. Na odbor sam pozvao guvernera Hrvatske narodne banke i ministra financija Marića. Iz ministarstva financija neće doći niko. Guverner Hrvatske narodne banke također neće doći. I zato ih ja sa ovog mjesta pitam. Zašto se skrivate? Zašto bježite od javnosti? Zašto uporno ne želite dati odgovore koje javnost traži? I odgovore koje ne dobiva? Jer postoji još puno nedoumica oko toga što će uvođenje eura za nas značiti. I samo da vam ponovim neka tri ključna pitanja na koje ja želim odgovor. Prvo je koliko će nas prelazak na euro koštati. Dakle, koji su to jednokratni troškovi koji nas čekaju. Vlada nije predvidjela nikakve troškove, odnosno ne barata konkretnim brojkama, jer valjda da barata bi ih objavila. A mi to još ne znamo. To je izuzetno neozbiljno i to je samo dokaz neozbiljnosti ove vlade. Tražio sam da vlada i Hrvatska narodna banka, iako to nije zakonska kategorija, objave name and shame list, odnosno trgovce koji će koristiti euro kao izliku za povećanje cijena. To treba raditi sada, jer poskupljenje će se dešavati već sada, odnosno krajem godine prije samog prelaska na euro. Odgovora iz vlade nema, ja pretpostavljam da su i ovu inicijativu zaboravili i ko će to osjetiti najviše, pa naši građani. Također, tražio sam da se javno objavi projekcija radnih mjesta koja će se izgubiti zbog prelazak na euro. Govori se o nekih 300 radnih mjesta u mjenjačnicama, no nisu to samo djelatnosti koje će ispaštati, odnosno vlada ni tu nema jasnu projekciju i to sve govori o ozbiljnosti kojom pristupaju uvođenju eura. Moj stav je da euro treba uvesti, samo je pitanje tajminga i načina, da ovo treba shvatiti puno ozbiljnije, jer vidimo kako vrijeme protiče, da je vlada ovaj proces zapravo shvatila izuzetno neozbiljno. A na kraju dana ministar Marić i guverner Hrvatske narodne banke su opalili šamarčinu građanima, jer ne žele doći u javnost i ne žele odgovarati na pitanja. I ja vas pitam, ako bježite od javnosti, ako ne želite odgovarati na pitanja, znači li da to nešto, da nešto skrivate od hrvatskih građana i hrvatske javnosti?